slove koje je Gospod pripremio za njegov narod. Priča se da je Albert Einstein često putovao vozom. I na jednom od njegovih putovanja kondukter se zaustavio da pregleda karte. Einstein nije mogao da pronađe svoju kartu. Silno zbunjen, on je kopao po svojim džepovima, tražeći tu kartu, ali nije uspio da je nađe. I onda kondukter je došao k njemu i kazao: mi svi znamo ko ste vi. Mi svi znamo i mi svi vjerujemo da ste vi kupili kartu i sve je u redu, ne morate da je tražite. I kondukter je nastavio dalje da pregleda karte. Međutim, u svom povratku kroz taj kupe, kondukter je ponovo vidio Einsteina kako se valja dole po podu, tamo negdje iza sjedišta, i još uvijek pokušava da nađe voznu kartu. I kondukter ponovo dolazi k njemu i kaže: da, gospodine, uopšte se nemojte uzbuđivati. Sve je u redu. Mi znamo ko ste vi. Einstein je podigao svoj pogled gore i kazao kondukteru: znam i ja ko sam, ali ja ne znam kuda idem. Braćo i sestre, da li nam u žurbi vremena i trci za dobrima ovoga svijeta, da li se i nama može dogoditi da i mi, iako smo ovdje u ovoj crkvi, iako pohađamo crkvu svake subote, da i mi zaboravimo gdje idemo, koji je naš cilj na ovoj zemlji i gdje je naše konačno odredište? Mi u Božjoj riječi nalazimo mnoštvo savjeta koji nas upozoravaju da budemo oprezni i da pazimo na vrijeme u kome danas živimo. Isus Hristos je često sa svojim učenicima govorio o događajima koji će prethoditi njegovom dolasku. U 24. poglavlju i 25. Evanđelja po Mateju, u 13. poglavlju po Evanđelja po Marku i 17. poglavlju Evanđelja po Luci, Isus opisuje te događaje i govori o tome. Na direktno pitanje koje su postavili Isusu i kazali: kada će biti kraj ove planete, Hristos je u 36. stihu 24. poglavlja kazao sljedeće: a o danu i času nitko ne zna, ni anđeli, do Otac moj sam. Hristos jasno i glasno kaže: niko ne zna do Otac moj sam. Bog jedini zna kada će se to zbiti. I zbog toga svi oni koji pokušavaju da odrede datum Hristovog dolaska, mi svi znamo da to nije biblijska nauka. Hristos kaže: nitko ne zna čas do Otac moj sam. Međutim, Isus je u 32. retku istog poglavlja nešto malo više kazao. On kaže u tom stihu: od smokve naučite se priči. Isus kaže: kada vidite da se njezine grane podmlade i kada ulistaju,
znate da je blizu ljeto. Tako Hristos kaže, tako i vi. Kada vidite sve ovo, znajte da je blizu kod vrata. To su bile riječi. I to je bio govor koji je Hristos često govorio i napomenjao. Isus kaže, kada vidite sve ovo, a šta je to sve ovo? Mi bismo mogli satima i danima govoriti o svemu tome šta je Isus kazao i šta će prethoditi njegovom dolasku. U 37. stihu Isus kaže, jer kao što je bilo u vrijeme Nojevo, ljudi jeđahu i pijahu, ženjahu se, judavahu i tako dalje. Bog nema ništa protiv jela i pića. Ali ako jelo i piće postanu jedini smisao ljudskog života, onda je to zaista znak Hristovog dolaska. Bog nema ništa ni protiv ženidbe ni udaje. Ali kada tjelesne želje postanu jedini smisao, onda je to tragedija u našem životu. Isus kaže, od smokve naučite se. Tako i mi, posmatrajući svijet i sve što se zbiva oko nas, možemo primijetiti i možemo poznati da je ljeto blizu. I apostol Pavle nas također savjetuje. I mi smo slušali taj stih, brat ga je pročitao u našem uvodu. Apostol Pavle također kaže, kaže nam, pazite na vrijeme, jer su dani zli. Mi danas, i poznata su, dakle, dva računanja vremena. Jedno koje se upravlja po prirodnim ciklusima i koje određuje takozvano kosmičko vrijeme, i drugi koji prate događaje i označava takozvano istorijsko ili povijesno vrijeme. Kosmičko vrijeme određuje prirodna izmjena noći i dana i Bog kaže kada je sve stvorio u 1. Mojsijevoj 1.5, kaže svjetlost nazva Bog dan i tamu nazva noć i bi veče i bi jutro dan prvi. Mi dalje čitamo da je Bog stvorio i dva vidjela koja su upravljala danima i godinama. I u 14. stisku kaže Bog, potom reče Bog, neka bude vidjelo nad svodom nebeskim, da dijeli dan i noć, da budu znaci vremenima i danima i godinama i tako dalje. I kasnije su nastala i godišnja doba i kaže u 1. Mojsijevoj 8.22, od sada dakle, bude zemlje, neće nestajati sjetve ni žetve, neće nestajati studeni ni vrućine, neće nestajati ljeta ni zime i neće nestajati dana ni noći. Čovjek je uspio da to kosmičko vrijeme podijeli na kraće dijelove. Tu su, dakle, sati, minute, sekunde. A mi u današnje doba imamo i druge instrumente koji uspijevaju čak i da mjere manje dijelove od sekunde. Povijesni način računanja vremena je vezan za događaj. I do kosmičkog vremena ciklusi stalno se ponavljaju, a povijesno vrijeme ima svoj početak i ima svoj kraj. I odavno je mudri Salomon u Propovjedniku 3:1-2 kazao sljedeće riječi. Svemu ima vrijeme. I svakom poslu pod nebom ima vrijeme. Ima vrijeme kad se rađa, ima vrijeme kad se umire. Vrijeme kada se sadi i vrijeme kada se bere ono što je posađeno. Biblija nam često govori
o kraju vremena. Mi znamo da je Bog stvorio čovjeka da živi vječno, ali padom u grijeh čovjek je tu prednost izgubio. I tada je počela tužna povijest i patnje na ovoj zemlji. Do tada čovjek je znao svoj početak, ali od tada čovjek je saznao i svoj kraj. I dok čovjek ima svoj početak i kraj i živi u vremenu i ograničen je vremenom, Bog živi u vječnosti i Bog ničim nije ograničen. I psalmista piše sljedeće u 102. psalmu 11. On kaže, dani su moji kao sjen. Sjen koji prolazi, a ja kao trava sušik se. Ali ti, Gospode, ostaješ do vijeka i spomen tvoj od koljena na koljeno. Veliki Job, kada su ga pogodile nevolje, on je u jednom trenutku svog života zažalio i što se rodio. I Job kaže, ne bilo dana u koji se rodih. U svom stradanju i bolesti, osjećajući svoju prolaznost, Job nastavlja tugovati i kaže, duh se moj kvari, mojih dana nestaje. Job kaže, grob će mi biti kuća. Ali kada mu je bilo najteže i kada je izgledalo da je sve u svom životu izgubio, on je sa velikim uverenjem i sa velikim poverenjem u svog Gospoda kazao one poznate riječi. Ali znam. I pored svega ovoga što se dešava u mom životu, i pored svega što sam izgubio i familiju, i djecu, i kuću, i imanje, i sve, i što se tijelo moje raščinja, ali znam da je živ moj iskupitelj. I on kaže, i opet ću u tijelu svojemu vidjeti Boga. Ja, isti ovaj, vidjet ću ga. I ove oči moje gledat će ga. Od početka svog života čovjek se stalno nada da će doći bolji dan. Ja bih želio da ponovim ovu rečenicu. Od samog početka našeg života mi se uvijek stalno i iznova nadamo da će doći bolji dani u našem životu. Ali sa novim danom dolaze i novi problemi i nove teškoće, po čijim teretom se lome i najjača leđa. Vrijeme prolazi kao i oluja što prođe i za sobom ostavlja pustoš. I psalmista se često u svom životu molio Gospodu. I on je tražio od Gospoda i molio se i kaže, nauči nas da brojimo dane naše, da bismo stekli srce mudro. Mudri Salomon je često u svom životu upućivao savjete. Obraćajući se mladima, davajući savjet budućim generacijama, u Propovjednik 11.9 Salomon upućuje savjet. I on kaže, vjerujem da smo mnogo puta slušali ove riječi sa ovog mjesta, ali su bitne i važne za svakog od nas, a pogotovo za one koji su mladi. Salomon kaže, raduj se, mladiću, za mladosti tvoje.
I neka te veseli srce svoje dok si mlad. I hodi tamo gdje te srce tvoje vodi. Idi tamo gdje te oči tvoje vodi. Ima li bolje? Ima li ljepšeg savjeta datog mladićima i djevojkama od danas? Radujte se što ste mladi. Idite gdje hoćete. Radite šta hoćete. Ali on kaže dalje. Istina je. Istina je da možete to sve. Ali nemojte zaboraviti. Doće trenutak kada ćete morati stati pred svog tvorca i kada ćete morati dati odgovor za sve ono što ste činili u svom životu. Bog se raduje što smo mladi. Bog se raduje što imamo energiju i što imamo snagu. I Bog traži. I Bog želi da tu snagu i tu energiju iskoristimo za službu njemu i za službu našim bližnjima. I dalje, Salomo nastavlja i savjetuje mlade i kaže, u 12. poglavlju od 1. stiha pa dalje kaže, opominji se tvorca svojega u mladosti svojoj. Prije nego što dođu dani zli, i prije nego što prispiju godine za koje ćeš kazati nijesu mi mile više. Da, mladići i djevojke. Doće dani. I Salomon je to iskusio. I on pokušava da prenese to svoje iskustvo na svakog od nas. Kaže, doći će dani i godine za koje ćeš kazati da nijesu više mile. Možda smo još uvijek mladi. Ali nitko nam ne može garantovati da ćemo već sutra ponovo ustati iz svojih postelja kao što se to dogodilo jutros. Potrebno je, braćo i sestre, da pazimo na vrijeme u kome živimo i da to vrijeme koje nam je Bog dao iskoristimo za pripremu, za vječnost, za budućnost, za ono što Gospod sprema za svakoga od nas. U čemu se sastoji naša priprema? Božja riječ ili Sveto pismo nam daje savjete u vezi toga. I ako želimo biti spremni, potrebno je da poslušamo savjete koja Božja riječ daje u pripremi za Hristov dolazak. Ja bih želio samo da otvorimo Ivanovo ili Jovanovo evanđelje, 14. poglavlje, i da pročitamo samo od 1. pa do od 1. do 3. retka. 14, Evanđelje po Jovanu 14, od 1 do 3. Hristos kaže, da se ne plaši srce vaše, vjerujte Bogu i mene vjerujte. Mnogi su stanovi u kući oca mojega, a i da nije tako kazao bih vam, idem da vam pripravim mjesto. I kad odem i pripravim mjesto, opet ću doći i uzet ću vas sebi, da i vi budete tamo gdje sam ja. Braći i sestre, vjera nije samo neko mišljenje, vjera nije neka teorija. Vjera je stvari povjerenje u Boga. Vjera je čvrsto uvjerenje. Uvjerenje da nas Bog ljubi
i da nas želi spasiti. Ali vjera obuhvaća i poslušnost Božjoj riječi. Hrišćanin koji želi biti pripravljen za dolazak naših spasitelja, vjeruje u njegov dolazak. On se trudi da Božjom milošću svoj život dovede u skladu sa Božjom riječi. Hrišćanin koji se sprema za dolazak želi da spasitelj što prije dođe. Božja riječ kaže i raduje se njegovom dolasku. I apostol Pavle mi možemo čitati u 2. Timotijevoj, u 4. poglavlju, a čitamo samo 7. i 8. stih. Na kraju svog života, na kraju svega onoga što je doživio, iskusio sa svojim gospodom, apostol Pavle, naš stari brat u Hristu, kaže sljedeće. Timotiju 2, 4, 7 i 8. Dobar rat ratovah, trku svrših i vjeru održah. Dakle, meni je pripravljen vijenac pravde, koji će mi dati Gospod u dan onaj. Pravedni sudje, ali ne samo meni, nego i svima koji se raduju njegovom dolasku. Pavle kaže da je njegov život u stvari bio rat. Pavle kaže da je njegov život bio borba i da je njegov život bio trka. Jer on kaže da će primiti plaću ne u trenutku njegove smrti. Već Pavle kaže u onaj dan kada Hristos bude došao. I on kaže da će nagradu primiti svi. Svi oni koji se raduju njegovom dolasku. Hrišćanin koji želi biti spreman za Hristov dolazak upućuje molitve Bogu svaki dan. Glavni cilj vjernika apostolske crkve, a ja vjerujem da je to i naš cilj danas, jeste da služimo Bogu i da čekamo njegov dolazak. Vrijeme čekanja hrišćani ne smije provoditi u nemaru, u ljenjosti ili, kao što smo u početku kazali, u nagađanju datuma Hristovog dolaska. Već vrijeme moramo sprovesti u korisnom radu i osobnoj pripremi za susret sa našim Gospodom. Jeremija prorok kaže da je Gospodu žao onih koji ne paze na vrijeme. U Jeremija 8.7 Jeremija kaže: i roda pod nebom zna svoje vrijeme, i grlica, i ždral, i lasta paze na vrijeme kad dolaze. Ali narod moj ne zna suda Gospodnjeg. Salomon opisuje tragično stanje ljudi koji ne mare za važnost vremena i ne osvrću se na sudbonosne trenutke koji zaista odlučuju našu budućnost. Jednom prilikom Isus se sa svojim učenicima kretao prema Jeruzalemu. Božja riječ kaže da je to bio njegov omiljeni grad.
Izveštaj Božje riječi kaže da je Hristos jahao na Magaretu, ispunjavajući jedno od starih biblijskih proročanstava. Pratilo ga je ogromno mnoštvo. I što se Hristos približavao gradu, mnoštvo i ta povorka naroda je bivala sve veća i veća. Među onima koji su se nalazili u tom mnoštvu bili su i oni koje je Hristos izliječio. Bili su to slijepi kojima je darovao vid, bili su to gluhi koji su dobili sluh i bili su to nijemi koji su progovorili. Oni su glasnije nego ostali vikali: blagosloven car koji ide u ime Gospodnje. Ali tu su bili i svećenici i fariseji. Mračnog pogleda i sa velikom mržnjom, oni su željeli da zaustave tu povorku. Oni su došli kod Isusa i zatražili od njega da zabrani narodu da viče. Ali Hristos im je kratko, jasno i tih odgovorio: ako oni učute, kamenje će progovoriti. Ljudi su tada imali priliku da se opredijeli. Da li će priznati javno cara nad carevima ili će udovoljiti zahtjevima fariseja? I kada se približio Jeruzalemu, Isus je zastao na Maslinskoj gori koja je bila iznad grada. On je nekoliko trenutaka posmatrao Salomonov hram, posmatrao je carsku palaču čiji su se mramor i srebro i zlato blistali u zracima sunca koje je tek zalazilo. I dok je Hristos promatrao ljepotu grada, bio je okružen radosnom povorkom koja mu je klicala. Hristove usne su zadrhtale, a niz njegovo lice su potekle suze. Car slavi. I spasitelj čovečanstva izgovorio je potresne riječi. Matej 23:37. Isus kaže: Jerusalime, Jerusalime, ti koji ubijaš proroke i zasipaš kamenje poslate k tebi. Koliko puta htjedok da skupim čeda tvoja, kao što kokoška skuplja piliće svoje pod krila, ali vi ne htjeste. I onda u Lukinu evanđelju 19. 42. stihu pa dalje i kaže: o, kada bi ti znao u ovaj tvoj dan što je za mir tvoj, ali je sada sakriveno od očiju tvoje. Jer će doći dani na tebe, okružit će te neprijatelji tvoji i razbit će tebe i djecu tvoju u tebi. I neće ostati u tebi kamena na kamenu, zato što nisi poznavao vrijeme u kojem si pohođen. Braći i sestre, često čujem ove riječi: zato što nisi poznavao vrijeme. U tom gradu se nalazila i Pilatova sudnica u kojoj će Hristos biti osuđen, iznad koje se diže i Golgota na kojoj će Hristos uskoro biti razapet.
Isus je sve to unaprijed znao. Ali Hristos nije plakao radi sebe, već radi drugih. Hristos je božanskim pogledom gledao događaje u bliskoj budućnosti. Gledao je očajno stanje u kojem se nalazi njegov omiljeni i ljubljeni grad. I umjesto slave, Isus je video tugu i bol. Umjesto slobode, on je video opsadu i ropstvo. Umjesto blagostanja, Isus je video glad, video otmicu i nasilje. Gledao je nevinu djecu kako umiru od gladi. Jerusalemljani su imali priliku da prime Hrista kao svog spasitelja, ali su ga odbacili. Isus je sa tugom u srcu kazao k svojima dođoh i mojime ne primiše. Jedan francuski zoolog je napisao sljedeće riječi. Jednog dana sam vidio jednog orla koji je bio pripitomljen kod jednog mesara. Orao se ugojio i zaboravio na prostranstva neba. Njegove oči više ne prate sunce, već vatru na ognjištu. Njegova krila, umjesto da se šire iznad oblaka, vuku se po pepelu. Ova ptica je zaboravila vedrinu neba, ljepotu mora i hor šumskih ptica. Ugojivši se ogromnim otpacima bogatog mesara, orao se zadovoljio prljavim ognjištem, prašinom i pepelom. Nije li to slika modernih hrišćana? Hrišćana koji su ugojili u obilju grešnog života, čija se krila vjere vuku po pepelu i umjesto da gledaju u sunce pravde, Isusa Hrista, i da se hrane višim idealima, oni se zadovoljno hrane otpacima. Njihova krila vjere se vuku po prašini. Odbacivši spasitelja, Jeruzalemljani su prezreli milost i umjesto spasenja izabrali su propast. Uzrok njihove tragedije otkrivaju nam Hristove riječi. Zato što nisi poznavao vrijeme u kojem si bio pohođen. Vrijeme gospodnjeg pohođenja Jerusalemljani nisu iskoristili. Ali danas je vrijeme tvoga i moga pohođenja. Na mnogim srcima Hristos danas plače kao što je nekada plakao nad Jerusalimom. Hoćemo li Hrista primiti kao svog spasitelja ili ćemo ga danas odbaciti? I dok vrijeme juri, da još jedan puta čujemo poziv našeg dragog Gospoda. 2 Korinčanima 6.2. Evo, sada je vrijeme najbolje. Evo, sada je dan spasenja. Neka dragi Gospod učini, braće i sestre, da ti i ja danas odgovorimo pozitivno na ovaj Hristov savjet i poziv. Evo, sada je vrijeme najbolje. Evo, sada je čas mog i tvog spasenja. Amen.
veoma radosna vijest je da ne znamo zašto dade Bog sina svog da spasi mene po cijenu Golgote. Znate koja je to pjesma? 177. Ja ne znam zašto dade Bog. Pronađemo tu pjesmu i otpjevajmo je, na kraju će se pomoliti brat ostaje sa nama.